sam prazan list, potpuno čist, koristio bi puno, puno deblji kis. I samo jarke i šarene boje, da napišem ime tvoje i moje. Da sam prazna glava, potpuno zdrava, ne bih više ništa učio zabadava. Samo onoliko, koliko mi treba, da još ostane pa. Nekad vratiti na početak i biti onaj isti bahati dječak. Me bi forsirao neki ležeran stil, niti se trudio da uklopim samo za taj osjećaj. Samo za taj osjećaj. Sam prazan list, potpuno čist, koristio bi puno, puno deblji kis. I samo jarke i šarene boje, da napišem ime tvoje i moje. Da se mogu ponekad vratiti na početak, biti onaj isti bahati dječak. Ne bi forsirao neki ležeran stil, niti se trudio da uklopim moj svijet u ovaj svijet. Moje snove u razmore riskirao bi svaki pokušaj da zadržim taj osjećaj. Samo za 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 taj, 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 taj osjećaj. Samo za taj, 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 taj osjećaj. Dobar dan, razrede. Kakav je to žamor u učionici? Ajde, svi na svoja mjesta. Joj, moram vam priznati da se baš veselim našoj današnjoj temi. Ralac matu. Što? Joj, pa maturalac. Što kada krećemo? Sutra ili preko sutra? I danas. Flegma, djeco, flegma. Mislave, izvoli. Oprostite, profesore. Možete li nam reći moguće destinacije? Pa baš sam namjeravao. Jeste li svi spremni? Rođeni spremni. Prva destinacija, otok Mljet. Tamo možete očekivati razgledavanje raznih prirodnih ljepota i posebnosti. Moći ćete uživati u raznim sportskim i umjetničkim programima. Upoznali biste učenike drugih škola, puno biste se družili, plesali i pjevali. A sigurno bismo otišli i na neki cool koncert. Bio bi to maturalac koji na neki način spoji čovjeka, prirode i umjetnosti. I pošto ne bi bilo interneta, imali biste priliku za priču uživo. Bilo bi ponešto za svakoga.
Što kažete? To prodano, idemo na Mljet. Znači to je najbolji maturalac ikad. O, ne. Kako vi mislite da mi možemo u 21. stoljeću izdržati 4 dana bez interneta? Pod broj 1, izgubit ću se vatrice na Snapchatu. Pod broj 2, moj pratitelj umrit će od brige ako ne objavim novu sliku na Instagramu. A pod broj 3, nema... Ej, djevojko draga, smiri se, čuvaj zdravlje. Pa imam ja i drugi prijedlog. Radi se o odlasku u grad Split. Najveći grad na Jadranskoj obali. On nudi mnoge zanimljive i zabavne sadržaje kao što su odlazak u kino, posjeta HNK, možemo razgledavati razne kulturno-povijesne znamenitosti, možemo šetati po rivi. Bili bismo smješteni u luksuznom hotelu koji organizira zabavne sadržaje sve do ponoći. Kao na primjer disko. Hotel nudi i švedski stol, jedi koliko god hoćeš i čak 3 bazena. Također biste imali i besplatan Wi-Fi. Pa možete slati te svoje vatrice svojim prijateljima, neznancima i što ja sve znam. Kako sam čuo nedavno od jedne cure, ako nije na internetu, onda se nije ni dogodilo. Da. Dakle, definitivno idemo tamo. To mi se puno više sviđa. To mi se puno više sviđa, puno je bolje od prvog. Oh yeah! Da, za mene Split ne dolazi u obzir, idemo na Mljet. Jer vama toliko bitan taj internet. Da, bitan nam je, Split Mljet ne dolazi u obzir, Split i točka. Da, Split ne dolazi u obzir. Sama ne znam zašto, ali svaki put kad idem van, nađe se neko kao ti, da skroz upropasti mi dan. Kad mislim da je dobro, iznenada staneš mi na put i uvijek sebi kažem, ajde možda ću se priviknut, a takvi kao ti su svuda oko nas i samo viču na sam glas. Zato se okreni svojim putem, kreni ostani u svojoj neprobojnoj sjeni. Samo se okreni svojim putem, kreni neki ljudi, čak i s imenom su bez imeni. Pa ja sam Denis, ja sam Denis. Možda sam naivna i ako griješim mi stavi me s tim, a mi je bitno gdje ko stanuje i ko je čisti. Mada moram priznat za svoj život imam čudan plan, koliko dosta ti ni po čemu nisi poseban, jer takvi kao ti su svuda oko nas i samo viču na sam glas. Zato se okreni svojim putem, kreni ostani u svojoj neprobojnoj sjeni. Samo se okreni svojim putem, kreni neki ljudi, čak i s imenom su bez imeni. Zato se okreni svojim putem, kreni ostani u svojoj neprobojnoj sjeni. Samo se okreni svojim putem, kreni neki ljudi. Zato se okreni svojim putem, kreni ostani u svojoj neprobojnoj sjeni. Samo se okreni svojim putem, kreni neki ljudi, čak i s imenom su bez imeni. Bez imeni. Ja sad kužiš? Ja vidim da ovo nikud ne vodi. Za danas smo gotovi, a sljedeći put imat ćemo lijepo debatu. Što? Vi, dečki, zastupat ćete otok Mljet,
A vi, cure, grad Split, morate se dobro pripremiti. Svojim argumentima morate pridobiti ostatak razreda na vašu stranu. Tako ćemo odabrati gdje ćemo na maturalac, naravno. Sad je gotov! Ma daj, nemoj šansu protiv nas. Daj, molite, pa pobijete. Grad Split. Grad Split je nekako bolje. Ah, klinci, klinci. Nemate šanse. Nemate šanse. Ajde! Sobratan! Zapravo vrlo lagan zadatak. Moramo samo napisati debatu. Mm-hmm. Čekaj, opće debatu. Čekaj, ali znam ko zna. Ko zna? Halo? E, bok Mislave. Bog, Boljens. E, imam jedno malo pitanje za tebe, može? Može. Kaj je to debata? Debata je zapravo rasprava koja se pokreće oko neke postavljene teze, pa se sudionici odlučuju za ili protiv argumentirajući svoje mišljenje. Svatko ko sudjeluje u raspravi treba poštivati pravila rasprave. Daj malo skrati, please. Skrati. Debata je, znači to ti je zapravo rasprava o nekoj tezi i ti i tvoj prijatelj argumentirate to i onda odlučite što ćete. Dobro, hvala. Ajde, bok. Bok. E, sad kad znamo kaj je to debata, počnimo. Prvi argument zašto naše odredište treba biti definitivno puno slobodnog vremena. Za postavit drugih komada. Da, da. I moramo spomenuti definitivno puno klope i avanture. A cure, što ćemo s internet? Nema šanse da ih nagovorimo. Imamo i rista jedan prijenosni rute. E, to. Kad se sebi nešto desi, bilo koje vrsti kvar, bolje nego itko, ja ću sredit stvar. U bilo koje doba, dana ili noći, nema tog problema kojeg sredit neću moći. Ja sam genije, čudo prirode, ja sve na svijetu znam i majstor sada sve. Ja sam genije. Do ovog stoljeća, Superman zna. Onda, što ćemo? Joj, ne znam, moramo smeniti internetu. Isko do ponoći, osjećavaju svima žene. A možda bolje od luksusne sobe s Wi-Fi-em? A izrasno hrano i restoran. A možda neke cool koncerte? A ne znam, meni je najbolji bazen. A možda kulturne znamenitosti? Ovo ne vodi nikamo. Sutra ću opet znati sve što treba, bit ću slatka, bit ću nježna. Sutra ću opet voljeti sve ljude, dat ću opet sve za druge. Ne govori ništa više, ne pričaj mi sve te priče. Ne znam što mi, ne znam gdje sam, opasna sam, danas sam buda. Ne znam što hoću, danas sam luda, želim samoću. Rati rume, neke čudne stvari, pun je mjesec, svrka
žena u glavi. Al sutra ću opet biti ona stara, malo tužna, ali snažna. Biću opet ja u sebe, voljeti ću opet sebe. Biću tvoja, bit će bolje, samo pusti da me prođe. Danas sam luda, ne znam što hoću. Danas sam luda, želim samoću. Danas sam luda, ne znam što hoću. Danas sam luda, želim samoću. Razrede. Sjedite. Jo, nadam se da ste se pripremili za danas. Jer danas je važan dan. Moramo odabrati destinaciju za naše zanimljivo maturalno putovanje. Mi smo se pripremile. Vrlo dobro. Odlično. I mi smo se pripremili. Super. A sad započnimo. Batude! Što? A kak ne kužite? Pa de batu! A da, bar su odmah! Djevojke imaju prednost. Dame, izvolite. Hvala. Dakle, kao što već znate, moja kolegica Doris i ja reprezentiramo destinaciju... Grad Split. Luksuzan, romantičan, urban. Grad Split. Sadržaj do ponoći, kino, plesne dvorane i disco. Grad Split. Ne moram ni spominjati prekrasne restorane i vrhunske dalmatinske delicije, lignje, hobotnice, škarpine i zubatace. Grad Split. A sada malo kulture i znamenitosti. Dakle, Dioklecijanova palača je jedan od najstarijih i najočuvanijih spomenika rimskog graditeljstva. A katedrala Svetog Dujma, samostan Svetog Ante, te Srednjovjekovna crkva Svete Trojice također su važan kulturan spomenik. A riva, ne moram baš ništa reći, osim da će svakoga ostaviti bez riječi. Sve je to... Grad Split! Smještaj u vrhunskom hotelu, jedan od najvažnijih dijelova maturalca. Sobe, divski krevet, televizor, kada i Wi-Fi! I to besplatan! O moj Bože! Sve je to grad! Grad! Grad Split! Svaka čast, djevojka, vrlo impresivno. Dečki, meni ne bi bilo svejedno na vašem mjestu. Izvolite, držite se. Za razliku od naših kolegica, mi zastupamo otok Mljet. Ma dajte, ljudi,
Zamislite samo kako ćemo se nauživati, kako ćemo se napijati, koliko ćemo novih uspomena stvoriti. Zamislite samo cijeli život bez obaveza. Cijeli život pun avanture. Cijeli život pun sreće. Ja sad više ništa ne razumijem. Trebala su biti 4 dana. 4 dana bez interneta. Blesi gospe cijelu noć! Jedne gaće, jedne čarape i idemo! Wow! Debakl! Baš! Bravo, dečki! Razrede, dičemo! Pa, nama se definitivno više sviđa otok Mljet. Onda vi to... Super, onda vi ostanite kod dečki. A kaj ćemo s vama, dečki? Ha, ja više ništa ne razumijem. Koliko mi to dana uopće idemo? Cijeli život ili samo 2, 3, 4, 5 dana? Stoga, ja ću vas odati za Split. Tako je. Bravo, mislim da je to bila ispravna odluka. A, dobro, ja ću glasovati za Split. Ma daj, bravo, daj, daj, sad je opet izjednačeno. Tako blizu, a tako daleko. A čuj, Mislave, a kakav cijeli život? Ma to su samo 4 dana. Cijeli život ćemo provesti ovdje, učionici, učeći povijest i biologiju. Da, na Mljetu ćeš imati puno slobodnog vremena za rješavanje radnih bilježnika. Da, da, a i mi ćemo rješavati s tobom. Da, da, i mi ćemo. Što ćemo mi? Dobro, ali nisam razmišljao na taj način. To vidiš. A, ne, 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 ne. U Splitu ima puno divnih knjižara gdje možeš kupiti najnovije vježbenice. Ali tamo neće imati vremena za rješavanje radnih bilježnica. Ma dajte, vi govorite kod u Splitu neće imati sekundu. A vi govorite... A ja ne pa želim rješavati radne bilježnice na maturalcu. Mislio je, pa kako to misliš? Ma čekajte, pa ko kaže da on mora išta rješavati? Pa mora on to voli! Ma ne mora ako ne! Pa mora! Ne mora! Ne mora! Ne mora! Da, ja, ne mora! Mljet, valjda! Super! Znači, dogovoreno, idemo na Mljet! Stavno malo! Mi ipak smatramo da su kulturno-povijesne znamenitosti vol važne i zato glasujemo za cure! Bravo, cure, to je bilo bravo. Kaj? Ko je spomenuo kakve kulturne znamenitosti? Ajde na Mljeto. Tako dakle, rockeru, nećemo na ovome stati. Joj, daj čudi, ti na šminkana. Uvrede na šminkana! Daj prestaj, mi se više ubacivati. Ma jaj, daj. E, sve će biti dobro, samo se smirite, previše galame i uzbuđenosti. Je li to mene netko spomenuo? Što je bilo s Ninom? Krenula je za to, mi je djeme se srušila. Puno sam čitao o ome, išao sam čak i na tečajeve prve pomoći. Cure, idemo, voda gaze, Leone, drži joj noge u zraku. Mislila je ti ostane s njom, ajdem po vode i šećera. Ali, je li živa uopće? Živa je, ali zašto ne reagira na ništa? Ko da nemam snage da nastavim, kao da je pjesni kraj. Lagano se topim i nestajem. Moje pjesme više nisu ljubavne. Gubim vjeru, a ona mi je sve. A onda svane dan i ja se zaljubim u ovo nebo iznad nas i sunce što se smješi ko kad majka oprašta djeci što su bila nestašna. Al kaži kako dalje, kaži
kad se nebo zamrači, kad se spuste oblaci, kad se sunce ne vidi, a kaži kako dalje, kad ljubav ne stane, kad se riječi istroše, kad se natrag ne može. Mama, zar si lagala kad si govorila da dobro uvijek pobjeđuje? I kada ne znaš kojim putem treba putem ljubavi, i da smo ispred Boga isti svi, a kaži kako dalje, kad se nebo zamrači, kad se spuste oblaci, kad se sunce ne vidi, al kaži kako dalje, kad ljubav nestane, kad se riječi istroše, kad se natrag, kad se natrag više ne može. I tako malo vremena nam ostaje, kada sišnu godine bez ljubavi sve prestaje. Dobro, sad kad smo svi dobro, možemo se vratiti na debatu. Znači, Mljet! Ma daj pusti sad to, jer vidiš do čega je dovela ova naša debata. Nikome više nije do rasprave. Ah, djeco moja, cijeli život je debata na neki način. A da bi znao što odlučiti i kako postupiti, treba od malena čuvati i učiti svoj duh. Ne dolaze uspjesi odjednom i onako kao, pah, baš sam imao sreće. Ne, naši uspjesi ovise samo o nama samima. Da. A ljudi, jeste vi uopće svjesni kako smo mi dobro reagirali u ovoj situaciji? Pa baš kao pravi tim. Pa, budimo realni, da nije bilo Mislava, ja stvarno ne znam kako bismo uspjeli probuditi Ninu. Budimo realni. Pa, hvala vam. Ali ne bi ja ovo sve sam mogao. Tu je bila i Marija koja je donijela vodu. I Antonija koja je donijela gaz. Leon je držao Ninine noge u zraku. Pa dobro, realno, bez Doris ne bi ni znali jel Nina uopće živa. A, dobro, dečki. I vi ste tu mahali s papirima, pa možemo reći da ste i vi pomogli. To je bila prava operacija dok si ti bila u nesvijesti. Pa kužim. Kuži mi to da ste se, bez obzira na to što smo se prethodno svađali, da ste se ujedinili i pomogli mi. I stvarno vam hvala. Vjerujem da smo sada svi shvatili da ovaj razred ne bi bio potpun bez ikoga od nas. I složit ćete se da smo mi svi posebni na svoj način. I da nas te posebnosti čine osobama kakve jesmo. Znanje i duh, jel' tako, profesore? Tako je. Osjećam tako pozitivnu energiju u ovom razredu. Oprostite što prekidam ovako emotivan trenutak, ali kamo ćemo mi na maturalac? Pa nije ni bitno. Pa svi se želimo samo zabaviti. I učiniti ovaj tjedan najbolji na cijelom svijetu. A ako nam se išta dogodi, pa Mislav će biti tu. Sve te brze uspjehe ja ne želim. Oh, ja dobro znam da lažni sjaj kratko trajat će.